posjetu sklopu muzeja automobila Ferdinand Budicki koji je otvoren u Skradinu prije nekoliko mjeseci. Napravili smo i našu prvu vožnju, znači zove se prvi susret vlasnika i ljubitelja povijesnih vozila, Nikola Tesla, koji nam je opet poveznica sa Krkom, prvom hidroelektranom u Europi. Imali smo jednu vožnju preko Bribirske glavice, preko slapa Manojlovca, Kistanja, Oklaja i završili smo na Roškom slapu, gdje je formalno susret završio. Naša ideja je da jednom godišnje radimo ovaj susret i da lagano grad Skradin počinjemo označavati, brendirati kako već želite, kao grad koji će posebnu pažnju među ostalima posvetiti turistima koji dolaze sa povijesnim automobilima. To su, evo, kako bih rekao, pokretna kulturna dobra na kotačima i jedna putujuća izložba, možemo reći putujući muzej. A znamo i sami koji pripadamo tom svijetu gdje se pojavimo, privlačimo pažnju, lijepo komuniciramo s djecom što se tiče ovih vizuala i svih ostalih generacija. Tako da, evo, posluži nas se lijep dan i s ovime taj susret završava do godine. Vaše ime vezuje se nekako uz onaj prefiks muzej. Da. Pa evo, život me odveo od toga da je ovo sad već u Skradinu četvrti muzejski prostor koji sam uredio u Hrvatskoj. Postoji sad jedan vizual koji je posložen, povijesni, od fotografija, filmova. Ljudi iz klubova su jako bitni ovdje, jer se sve to provlači u Hrvatskoj kroz privatni entuzijazam i vlasništvo privatno ljudi. Budući da se radi o skupocjenim stvarima, kao što su povijesni automobili, i kroz tu neku sinergiju, ukoliko se pokaže dobra volja privatno ili nadam se u životu i gradskih prostora, u stanju smo plemeniti takve društvene prostore, otvarati muzeje. Evo, recimo par riječi, kakav je karakter ovog muzeja u Skradinu? Pa u muzeju je od 1000 kvadrata 30 vozila koji pokazuju jedan put od početka stoljeća kroz naš, recimo, stare automobile Forda, Pragu od prije 100 godina. A naglasak je na 60-ima, 70-ima, 80-ima, znači istočnoj Europi, ex-Jugoslaviji, koja su to prometala bila, jer to dobro komunicira i sa turistima, a opet takav koncept u Hrvatskoj nije viđen. To prati i fotografije i filmovi, tako da 120 godina hrvatske automobilističke povijesti koje obilježavamo ove godine, u Skradinu se stvarno može vidjeti na jednom mjestu. Dosta edukativnog materijala, autentičnog, nikad viđenog, s puno naglaska na Dalmaciju, gradove, magistrale, pinice i sve što je vozilo prije 50-60 godina. Imali smo prilike vidjeti jednu, po meni, jako lijepu izložbu smještenu u jedan ovako lijep krajolik. O čemu se zapravo radi? Pa izložba je vizual koji se provlači kroz muzeja. Prvo je krenula iz knjige te Bješte ljudi da auto, povijest automobilizma u Hrvatskoj, koji sam izdao 2012. kao prva knjiga koja obrađuje ovaj dio povijesti, i taj vizual je onda i pokretna izložba koju stavljamo po gradovima, i to je muzejski materijal na zidovima. Tako da on daje u biti tu snagu i autentičnost. Kad bi samo automobili bili u nekoj hali, mogli bismo to ipak nazvati jednom oldtimer garažom, a razlika između oldtimer garaže i muzeja su upravo te fotografije. Evo, završen je prvi susret, nosi jedan lijepo ime, Nikola Tesla. Možda je još rano, nisu se još dojmovi slegli, što dogodi? Pa gledajte, kad ste kao organizator muzeja automobila, gdje već je ta jedna snaga i baza, nama je u interesu da ovo ne bude nekakva kvantiteta i nešto što, nego jednostavno da ovo bude jedan muzej, grad i susret za one istinske zaljubljenike koji to žive. Tako da za prvi puta je ovo bilo jako lijepo i svako ko se pronađe u toj nekoj atmosferi je dobrodošao i sljedeće godine.